onda i sada, pa sam povukao neku paralelu, šta se događa s njim. To je moja, više bi kako rekao kolega Suvić, reportažni prikaz. Tako da ovo nije lijepa fotografija, ja sam pokušao dočarati šta je sa brodom bilo i kako je sada, koje je budućnost, jer zbilja mislim da je brod dio nečeg lijepog. Svaki brod ima dušu, ja sam duboko uvjeren da brod ima veliku dušu. To bi bilo sve sa moje strane, a ja bih sad prepustio riječ gospodinu Milu Rončeviću, predsjedniku Gradskog vijeća grada Bakra. Evo, dragi prijatelji, evo sam vam izuzetno čast pozdraviti u ime gradonačelnika Tomislava Klarića, koji je nažalost danas na službenom putu na Lošinju, naravno u ime svih vijećnica i vijećnika u Gradskom vijeću grada Bakra. Hvala vam što ste se odazvali Pjeru i kulturno-društvenoj udruzi Prapunjaka koji su organizirali ovu izložbu. I kako je razlog radi čega se ta izložba održava na Prapunjaku, između ostalog mi imamo i kulturno-društvenu udrugu Prapunjak koja djeluje u okruženju i na jednom od sastanaka pala je ideja da se, vidjeli smo vilu, stoji tamo vezana na Maslenikovoj obali, znanje se sudbina i bilo bi lijepo da se u sklopu Jožehove napravi jedna izložba i napravi dve besede, napiše dve besede, odnosno pročita, izgovori. Za slike je bio zadužen on, za dve besede sam zadužen ja i nešto čak i napisao, ali neću niš čitati jer imam toliko toga da nije potrebno čitati. Pozdravljam vas sve skupa još jedanput, vidim tu drage osobe od moga školskog druga Prestinta, jednog od mojih zapovjednika, kapetana Šojića. Moj bivši kolega, uvijek dobar prijatelj, Marijan je rekao sada sve to što je rekao, da ne ponavljam, uistinu brod Vila Velebita 2 ima veliku povijest, nažalost kako svima dođe kraj, tako je nekako i njoj došao kraj, dakle to je stara dama, kako smo rekli 70 godina stara. Mi smo je prije 3 godine, dakle ja sam pozvao sve stručnjake koji su mogli pogledati da li je moguće ga spasiti, to je drveni brod, na način da se on i dalje koristi kao školski brod, međutim jednostavno je to došlo do te mjere da je to neisplativo. Dobro jutro, car, se me javiješ, dobro jutro, car, se me javiješ, dobro jutro, car, se me javiješ, volim moju lov, ne uziješ. Niti boju, niti bogatiju, niti boju, ni bogatiju, niti boju, ni bogatiju, niti mome srcu ugodniju. Moj dragane, javora drvo, moj dragane, javora drvo, moj dragane, javora drvo, sameni si savija prvo. Malengo si me, savija sada, vengo si me, savija sada, vengo si me, savija sada, kad ja više sam cura mlada. Ćeš zaspat, prvo snada ti rečem, da volim te još. Bilo moja, ti si moj san, ti si moj san, a lag je bilo da si tu ja mi, da te ne poznam.